sve postrojbe Republike Hrvatske na području grada Osijeka postupaće i djelovati u skladu sa odlukama kriznog štaba. Prema odluci kriznog štaba, snage Zbora narodne garde i MUP-a neće dopustiti nikakvo kretanje jedinicama Jugoslavenske armije radi zauzimanja borbenih položaja i rasporeda u cilju izvođenja borbenih akcija. Prema tome, taj zahtjev komande garnizona Osijek je potpuno deplasiran i sve postrojbe Republike Hrvatske na području grada Osijeka postupaće i djelovati u skladu sa odlukama kriznog štaba. Nakon dugo vremena Osjećani su imali konačno i mirnu noć. Nije bilo pucnjava, eksplozija i napada granatama, tako da su građani konačno mogli mirno prospavati cijelu noć. Jedino su se oglašavali teroristi iz Stenje, Teade i Markušice, gdje zajedno s jugoarmijom drže pozicije. Minobacačkim minama vojnog porijekla gađali su Ernestinovo s 3 projektila, a na selo Laslovo s pretežito mađarskim pučanstvom oko ponoći pogodila su čak 30 projektila. Farmor Lovnjak, koji su teroristi iz Stare Tenje puštali jedno vrijeme na miru, noćas je ponovno napadnuta s 3 minobacačka projektila. Stanje u Baranji je potpuno neizvjesno, podataka nemamo, teško do njih dolazimo, jedino saznajemo da su Hrvati napustili Branjen vrh i Popovac, a žene i djeca napustili su Gajić i Petlovac, i ovaj zbjeg je krenuo prema Luču. Nakon brzojava koje je općinskoj skupštini Osijek uputila komanda osječkog garnizona, u kome traže da se deblokiraju pristupi Osijeku, sinoć je izjavu dao krizni štab Slavonije i Baranje. Uz ostalo, Vladimir Šeks poručuje. Jedinicama Jugoslavenske armije se dopušta kretanje isključivo iz humanitarnih razloga radi snabdijevanja i to iz njihovih vlastitih izvora. I dalje ostaje na snazi zabrana poduzećima, ustanovama i građanima da snabdijevaju jedinice Jugoslavenske armije na području općine Osijek. Prema tome, imaju tu slobodu kretanja, moraju prema zaključku kriznog štaba unaprijed najaviti kretanje. To kretanje će biti pod kontrolom MUP-a i bit će izvršen uvid u to što prevoze i to samo u jednom smjeru koji mogu ići i kojim se mogu i vratiti. Svako nenajavljeno kretanje bit će spriječeno svim raspoloživim sredstvima Oružanih snaga Republike Hrvatske i MUP-a. Nadalje, ukoliko pokušaju nasilno deblokirati izvršene blokade u gradu Osijeku i na njegovim prilazima, koje su u sastavu obrane grada Osijeka, također snage kojima Republika ovdje raspolaže stupit će u djelovanje i spriječiti tako nasilno deblokiranje. Također, prema odluci kriznog štaba, snage Zbora narodne garde i MUP-a neće dopustiti nikakvo kretanje jedinicama Jugoslavenske armije radi zauzimanja borbenih položaja i rasporeda u cilju izvođenja borbenih akcija. Prema tome, taj zahtjev komande garnizona Osijek je potpuno deplasiran i sve postrojbe Republike Hrvatske na području grada Osijeka postupaće i djelovati u skladu sa odlukama kriznog štaba.